Poštovani gledalci, vreme da vam predstavim mog gosta, od koga većina vas izuzetno voli da čuje njegove astroprognoze. Sa mnom u studiju je jedan od naših najpoznatijih astrologa, Dušan Cincović. Dobro jutro, dobro nam došli. Mir Božji, Hristos se rodi. Vaistin se rodi, sretan Božić želim svima, svim gledalcima, i da ne samo ove dane provedu u miru, razumevanju, ljubavi, nego i tokom cele godine da imaju takav stav i takve odnose. A ja se nadam da će im i ove nebeske kosmičke energije ići u prilog, zato što je ova godina ipak znatno lakša nego prethodna. Prethodna nam je zaista bila turbulentna. Ne samo prošla, 22. nego 21. godina isto imala određenu tenziju, 22. još jaču. Pa možemo da kažemo da je sve negde i krenulo kada je počela pandemija koronavirusa i 2020. Da, se nije baš, da kažemo, druga polovina 2020. je globalno bila izuzetno teška. Čak i da nije bilo pandemije, bila bi jedna velika recesija i vrlo jedna negativna energija. Tada je puno planeta bilo u jarcu, loše aspektovano. Tamo smo malo odahnuli i onda je krenula ta 21. koja je bila karakterisana, a i 22. sa pozicijom Saturna u Vodoliji i Urana u Biku. Znači, dve potpuno antipodne energije po svom dejstvu. Uran teži promenama, novim stvarima, reformama, okrenuti budućnosti. Saturn je vezan za tradicionalno, to ne dozvoljava. Problem je bio što je bio negativan aspekt te dve planete, gde im mesto nije. Znači, obrnuli su, što bi rekli, poziciju. Saturn je otišao, kažem, u Vodoliju, a Uran u Biku nikako ne prija. Zato što čak i kad je direktnom hodu, znak Bik ne voli promene. On voli ustaljeni način funkcionisanja, da se uvek sve zna, da se ide sigurnim stazama. Znači, tokom 21. godine tri puta je bio taj kvadrat Saturna i Urana, što je naročito uticalo na fiksne znake. Sada, 22. godina je isto imala jednu vrlo jaku destruktivnu energiju, jer se u celu tu priču umešala i druge planete. Znači, tu je bio i Mars, bila su i pomračenja. Pa sam ja najavio još, dajući prognozu za 22. godinu, početkom godine, da će maj, prvog plana augusta i prvog plana novembra biti vrlo, vrlo teški meseci. Ja kažem, to je bila prisutna jedna blokada, ograničenje, izuzetno jaka energija, pošto se to dešava u fiksnim znacima, tenzija, unutrašnji sukobi, agresivnost, tako da destruktivna energija koja je u više navrata eskalirala. I šta se dešavalo? Bilo je puno i saobraćajnih nesreća sa smrtnim slučajevima, i nasilja, i ubistava i tako dalje. Veliko olakšanje je što tokom 23. godine neće biti takvih tenzija. Znači, jedna mnogo mirnija godina, bukvalno za sve znake. Imaće mnogo više sigurnosti, mnogo više samopouzdanja, nekako bolje raspoloženje, pa ja se nadam da ćemo svi iskoristiti to da nešto pokrenemo, pogotovo što će biti ovako dobrih energetskih uticaja. Da li možda možete da nam izdvojite koji su to znaci kojima će nekako sve da ide od ruke? Hoću, ali samo da kažem ovaj početak godine, šta je bitno? Jer mi smo godinu ušli sa tri retrogradne planete. Merkur, Mars i Uran. Do kada oni traju? Merkur do 18. januara, Mars u Blizancima do 12. a Uran 22. kreće direktnim hodom. Znači, od 22. je jedan direktan hod. Sada, kada su ove dve planete, Merkur i Mars, u retrogradnom hodu, tu moramo biti oprezni, bez obzira što je prva polovina januara jedno vreme zatišja. Praznici su, ljudi se obično spajaju i odmore nešto, tako da tek od druge polovine počinje neka ozbiljnija aktivnost, ali moramo voditi računa o tom retrogradnom Merkuru u smislu komunikacije, da nema tenzije, da nema nervoze, da nema isključivosti. Dalje, u smislu svih informacija koje dobijamo, one mogu da budu pogrešne, netačne, zakasnele, poruke, mailovi, ako radimo sa računarima ili mobilnim telefonima, mogu da se zagube, da ne dobijemo, da pošaljemo na pogrešnu adresu. Ono što je isto bitno u saobraćaju, jer obe planete simbolišu saobraćaj, Merkur, znači i neka duga čekanja, Mars sve usporava, tako da moramo biti oprezni u saobraćaju, jer, kažem, bit će prisutno i jeste i još jedno vreme da su ljudi odsutni, dekoncentrisani, neodlučni, onda mogu da naprave velike greške, pa zato je savet, znači dok su ove planete u tom retrogradnom hodu, da ako se ne mora, ne donose se neke bitne odluke, zato što procene mogu da budu netačne, odluke potpuno da ne odgovaraju onome što bi trebalo da se desi. Jedino ako je baš nešto neophodno da se uradi, nije poželjno pokretati nove akcije, Mars simboliše, znači nove aktivnosti, snagu, energiju. Sad, kad to prođe, onda je druga priča. Ja bih samo htio da kažem jednu interesantnu stvar. Na Badnje veče i početak Badnjeg dana bio je pun mesec u Raku, dobro aspektovan sa Neptunom, pa sa tim Merkurom koji je retrogradan u znaku Jarca. Nekako sve te energije su uticale da se malo okrenemo porodici, da se malo okrenemo duhovnosti, veri, tradiciji i, što kažu, slučajno se pogodilo. Ništa se ne pogodilo slučajno, sve ima neki svoj put, neki svoj tok, a pogotovo što od 21. dolazi do jedne promene. Imamo mlad mesec u znaku Vodolije, znači sunce i mesec će biti u konjunkciji u znaku Vodolije. Mlad mesec je početak novih aktivnosti, pa samim tim to je još jedan ovako dodatni pozitivan impuls. Dakle, da se strpimo do 22. januara. Da, bolje mirovati, znači sve proveriti, može da se potkrade greška, da gledamo više puta, da ne vidimo i u proračunu, u Merkursu i brojevi. Znači, ako čovjek pazi, može da izbegne mnoge stvari. Dobro, doneće oni neke dobre stvari. Možda sretnemo neke ljude iz prošlosti koji mogu da nam vrlo bitni budu u nekom narednom periodu, da nađemo neki zagubljeni dokument ili da neku informaciju koju smo prenebregli u prošlosti odjednom se pojavi, ali, kažem, oprez je neophodan. Da li to znači da se vraćaju i stare ljubavi? Može. Ja sam baš imao jedan prilog bezano za Novu godinu. Tada je Merkur, Venera i Pluton su bili u znaku Jarca, tako da moglo je da bude i starih ljubavi i puno ovako emocija, pa i strasti. Sada, kažem, situacija je malo drugačija. Ja bih skrenuo pažnju na mart mesec, jer u martu imamo ponovo jedan aspekt koji je bio u novembru. U novembru bi bio teži nego sada, jer su planete bile retrogradne. To je Mars i Neptun u kvadratu, znači Mars u Blizancima, Neptun u Ribama. Moramo da budemo oprezni, naročito u saobraćaju, po kiši i magli. Zatim, to može donese puno neiskrenosti među ljudima, želju kod pojedinaca za manipulacijom, prevarama, intrigama. Vodimo računa isto tako za neku dijagnostiku zdravstvenu, nije baš pogodno vreme, ako čovjek može da bira, pa i lekovi mogu čak i da budu kontraindikovani ili da ne deluju. Znači, tu je jedna osamućenost, jedna bezvoljnost, gubitak snage i oni ljudi koji nam ne žele dobro mogu da dođu do izražaja. Dakle, to je početkom proleća. To je mart mesec, ne ceo, jedno 3 nedelje marta. Međutim, početak marta je obeležen jednom značajnom promenom. Saturn posle 2,5 godine ulazi u znak Riba, 7. marta, i oslobodit će na neki način fiksne znake, znači Bikove, Lave, Škorpije, Vodolije. Normalno, dejstvo Saturna nije brzo, on uvek deluje lagano, nekad i vrlo podmuklo i te kasnije se osjeti njegovo dejstvo, pa i tako kad izađe iz znaka, izađe iz aspekta, može da prođe još pola godine i godinu dana da se osjeća dejstvo. Znači, lagano idemo jednom mirnijom energijom, fiksni znaci polako će da udahnu vazduh jer su se stvarno namučili posljednje 2 godine žestoko, ali opet fiksni znaci imaju nevratnu snagu da izdrže velike životne muke i nevolje bez nekih velikih posledica. I sada fokus ide na ove promenljive znake, a to je već učinit će i ovaj Mars-Neptun, pošto će inicirati na prvom mjestu blizance, device, strelčeve i ribe. Znači, Saturn ulazi u ribe, on će biti tamo pune 2,5 godine i kad Saturn uđe u neki znak, znači te osobe na prvom mjestu moraju da se suoče sa nekom svojom osnovnom problematikom koju nisu ranije rešili, koja je i sada aktuelna, ili su izbjegavali, ili su na pogrešan način činili, da malo naprave reda u svom životu, jer Saturn traži i disciplinu i da sve osobe koje imaju dejstvo Saturna u tranzitu shvate koliko su one same odgovorne za ono što im se dešava sada i koliko će biti odgovorne za ono što im će dešavati u budućnosti. Od ova 4 znaka, najviše muka imaće osobe rođene u znaku riba, pošto ribe su pasivni znak, nemaju jaku volju. Blizance će na neki način usporiti. Može po pitanju karijere da bude i dobrih i pozitivnih stvari. Device neće toliko osjetiti problem Saturna, jer one su u principu dosta odgovorne. To je, znači, u njihovom polju i partnerstva i javnosti može bude otežanja, a može bude i lepih trenutaka. A najbolje će proći strelčevi. Oni inače najbolje prolaze u životu. Dosta lako, dosta jednostavno. Taman posle toga Jupiter, koji je sve vreme u Ovnu, i ja bih samo napomenuo, sada kad bude ovaj mlad mesec, bit će jedna vrlo lepa konstelacija na nebu, znači sunce i mesec u Vodoliji, u dobrom aspektu sa Jupiterom, taman se pogađa, znači, da krenemo s jednim pozitivizmom, sa određenim promenama, da imamo i dobro racionalno sagledavanje svega, a 16. maja Jupiter ulazi u znak Bika, i tamo će boraviti nešto više od 1 godinu dana. Gledajući ova 2 energetska uticaja, Saturna i Jupitera, sada ova godina može da donese jednu pogodnost i jedan podsticaj svim i vodenim i zemljanim znacima. Jupiter u Biku donosi jednu i materijalnu bolju situaciju, pa bez obzira što je tu Uran dugo godina i bit će još, znači tek 26. će on konačno izaći iz znaka Bika. Znači, Uran u Biku je doneo probleme sa financijama, sa bankarskim sistemima, bit će tu transformacija, znači problem sa hranom, jeste da ovo i energetska kriza je aktualna i tako dalje, ali bez obzira, znači, mnogi će biti u poziciji da i finansijski bolje prolaze. Bikovi će biti znatno mirniji, znatno stabilniji. Taj Uran će ih terati da konačno donesu neku promenu, ako ne ove godine, onda prva 3 mjeseca sljedeće godine, koje su bili svesni ranije, ali nisu imali možda snage i volje da to učine. U svakom slučaju, jedna mnogo harmoničnija energija, ne samo za ove znake, nego i za druge na određenim životnim poljima. Tako da, neuporedivo, kažem, jedna lakša godina, brža i efikasnija, jednostavnija realizacija i poslovnih, a i privatnih događanja. Tu ima još jedna interesantna stvar. Pluton će, ova planeta koja se najsporije kreće i najdalje od svih poznatih, što bi rekli, u martu, 23. marta će ući u znak Vodolije. Čisto da najavi, jer će biti oko 2,5 mjeseca, 12. juna izlazi, pa se ponovo vraća u znak Jarca, da najavi određene globalne transformacije koje slede u godinama koje dolaze, a po pitanju pojedinaca, taj Pluton u znaku reformi, u znaku novih spoznaja, svesnosti i tako dalje, jako će uticati i po pitanju racija intelekta i novih saznanja, novih informacija, novih tehnologija, tako da, kažem, ipak jedna godina sa mnogo manje nekih trzavica, mnogo manje tih tenzija, agresivnosti. Ljudi bi trebalo da budu i zadovoljniji, i srećniji, i veseliji. Ali da ne ispadne da ja samo pričam neke stvari koje donose nevolje i muke. Evo jednog lepe činjenice. Venera, planeta ljubavi, odnosa, partnerstva, strasti i tako dalje, bit će više od puna 4 meseca u znaku lava. Od 5. juna do 9. oktobra. Normalno ono će imati retrogradni hod kad je toliko u tom znaku, ali Venera u lavu je jedna vrlo strasna, temperamentna, zahtevna Venera, puno traži, puno i daje, znači puno emocija, strasti, izazova, iskušenja, tako da taj letnji period bit će na neki, znači kraj proleća, leto i deo jeseni, bit će, što bi rekli, u znaku ljubavi. Ne samo vatreni znaci, nego i vazdušni na prvom mestu, a shodno pojedinačnim horoskopima ta Venera može da inicira i neke emotivne susrete na zavisnosti od simbolike gde se kod koga nalazi. Znači, bit će i lepih događanja, tako da, kažem, jedna godina koju smo dugo čekali, što bi rekli, da predahnemo, da ipak malo mirnije i komuniciramo i radimo, da se družimo, jer sa ovim teškim energijama, šta je problem? Svako ima neku svoju muku, neku veću, neku manju. Međutim, ako to traje dugo vremena u kontinuitetu, ljudi su izmoreni, izmrcvareni, gube i motivaciju, gube i volju, i energiju, zainteresovanost, distanciraju se. Sada, znači kad nema te energije negativne, onda će i svi ti kontakti biti potpuno drugačiji i trebalo bi, po meni, da svi prihvatimo i upražnjavamo onaj životni moto koji imaju blizanci, a to je da se život živi danas, sada, u trenutku sadašnjem. Planirajući i čekajući neka bolja vremena, svi mi mnogo propuštamo. Ne treba praviti planove. Da li ćemo mi porazgovarati, popiti kafu, oćutati ili nešto odmah činiti, sitnice neke stvari, one čine suštinu i radost života. To ste zaista lepo rekli. A ono što sve zanima, gospodine Dušane, i to kada je reč o političkoj situaciji. Eto, vi ste nam dali dobre prognoze da će ova godina, što se tiče mnogih aspekata, biti pozitivnija i doneće mnoge dobre promene, ali evo i dalje nas muči, kao što ste i pomenuli, energetska kriza. Nazire li se tokom ove godine taj kraj krize? Pa dobro, bit će tih teškoća, znači po pitanju i troškova života, ja sam rekao prvenstveno hrana. Naravno, da. Jupiter u biku simboliše da moramo mnogo više računa da posvetimo poljoprivredi i ekologiji. Znači, bik su i šume. Prema tome, jeste da on donosi materijalno, ali, kažem, politika državna mora i da se preorijentiše i više da ulaže u poljoprivredu, pogotovo što sledi globalni ozbiljni problemi sa hranom. Ali ako gledamo sa te strane političke, ceo Balkana, pogotovo Srbija, je u znaku jarca. Šta nam to znači? Prema tome, Pluton već je pri samom kraju, jeste da će se on vratiti, ali Jupiter i Saturn idu u prilog nama. Tako da, bez obzira na te određene tenzije i provokacije i što se dešava, ja lično očekujem da sa mudrim stavom u toj spoljnoj politici, bez obzira na pritiske i na izazove i tako dalje, ipak postoji neka mogućnost da dođe do nekih povoljnijih okolnosti, do nekog smirenja. Daj Bože da se to tako desi. Što bi rekli, nebeska energija će ići u prilog, pa trebalo bi to iskoristiti na pravi način. A kada je reč o ratu u Ukrajini, možemo li da... Ja sam govorio još prošle godine kad je počelo to, ja sam ovdje imao gostovanje, ja sam rekao da to neće kratko trajati, mada su mnogi mislili. Niko nije očekivao ovakav tok događaja. Da, jer upoređujući i horoskop Putina, i Zelenskog, i Ukrajine, i Rusije... Šta su oni u horoskopu? Putin je vaga Škorpija i on ima i vrlo žestok horoskop, znači Pluton na vrhu MC-a sa trigonom Marsom u Strelcu, to su obe planete rata, Saturn je to inicirao, čovjek njegovog karaktera je vrlo strpljiv. Kada krene u određenu akciju, on će ići do kraja. Znači, bez obzira šta i kako. Zelenski je, kažem, bukvalno da ovako malo, banalno kažem, figura, pajac jedan koji izvršava naloge. On sam ima dosta nepoljan horoskop, a naročito upoređujući sa horoskopom Ukrajine, gdje se vidi da je narod i država izložena mukama, patnjama, katastrofalnim dešavanjima i gledajući horoskop Ukrajine, tu se vidi, jer ona ima jako glava, bez obzira što je devica, asedentijarac, Mesec je u Vodoliji. Mesec je cele godine prošle bio napadnut Saturnom. Biće i do ulaska u znaka riba, pa će se i onda osjetiti. Znači, velika patnja muke naroda. A to je neharmonično sa vlašću u Ukrajini i odlukama koje donose. Znači, potpuno je narod Ukrajine, i meni je vrlo žao jer je tu došlo do sukoba dva bratska naroda, sličnog i identiteta, i kulture, i tradicije. Normalno da je to inicirano s polja. Šta je tu problem? Problem je što Evropska unija, na primjer, ako gledamo, jako loš horoskop ima. I ja sam rekao baš i skoro i prošle godine da 22. godina je po meni početak najave njihovog kraja. Normalno to ne može da ide brzo. Tu je Evropa, gledajući globalno, u najvećim mukama. Međutim, moram da istaknem jedno veliko licemerje i dvostruke aršine gledajući na svetskom globalnom nivou, gde je dominantni bio uticaj jedne vele sile Sjedinjenih Američkih Država, koja je ne znam koliko desetina i stotina puta intervenisala po celom svetu, izvozeći svoju zapadnu demokratiju. U tim državama, počeo od Libana, Libije, Iraka, Irana, po Južnoj Americi i svuda, oni su za sobom ostavljali haos i pustoš. Divne zemlje, divni gradovi, pretvoreni su mnogi u prah i pepeo, normalno sve zbog profita. Tako da ovo što se dešavalo, na primjer u Ukrajini, Rusima, to je prolazilo tako bez u zapadnom svetu nekih posebnih niti priča, niti ozbiljnih i pravih izveštaja, znači jedni veliki dvostruki aršini. Sada se na globalnom nivou počinje da stvara ravnoteža, što je uopšte dobro i za sve, pa i za nas. I, kažem, bez obzira što je tako ratno dejstvo, po meni je to jedna velika borba dobra i zla, jedna velika borba pravoslavnih naroda da održe svoj identitet i svoje postojanje, pa nadam se da će i ove pozitivne energije učiniti da to ide tim tokom, jer, kažem, interesantno je da 26. godina, sad će neko kaže ju, pa to je mnogo daleko, ali ako gledamo globalne procese, to je jedan vrlo kratak period. Vrlo je nevjerovatna konstelacija planeta, tih teških koji donose velike muke i probleme. Saturn, Neptun, u Ovnu, Pluton u Odoli, Uran u Blizancima, sve harmonično, znači velike promjene. Vi ste me pitali koja godišta mogu da očekuju ove godine pozitivno. Da čujemo još to, pa da završavamo razgovor. Meni je tu, rekao bi od maja, pošto će tada ipak 2000. godine Jupiter biti u znaku bika, od starijih godišta, to su 50. 51. 52. Od ovih drugih, to je 62. 3. i 4. pa i 5. i 90. 91. 92. Znači, izuzetno pozitivna energija koja donosi životne promjene, bit će zaštićeni, ne smiju da propuštaju prilike, mnogima će doneti ekspanziju, što im ja od srca želim. Hvala vam najlepše na ovoj astroprognozi i mi vama želimo uspešnu godinu. Hvala lepo i pozdrav još jednom svim gledalcima. Hvala još jednom, poštovani gledalci. U nastavku ćemo da pogledamo intervju naše kolege Ognjena Medića na temu Evropske predstavnice kulture 2022. godine, odnosno Novog Sada. Ovu godinu će svako od nas pamtiti iz više različitih razloga, a posebno jedan grad zbog najznačajnije titule u oblasti kulture. U pitanju je Novi Sad, koji je 2022. godinu obeležio kao Evropska predstavnica kulture. Ova titula srpskoj etini donela je preko 4000 različitih kulturno-umetničkih događaja, kao i 6000 umetnika i umetnica iz čak 35 zemalja Evrope i sveta. Kako je protekla sama godina titule, razgovaramo sa Nemanjom Ilenkovićem, direktorom Fondacije Novi Sad Evropska predstavnica kulture. U okviru godine titule Evropske predstavnice kulture održano je i 8 programskih lukova. Koje biste vi izdvojili kao najznačajnije i najposećenije i zašto? Nama najznačajniji zato što su legatski. Dakle, planiramo da se, dešavali su se i pre godine titule, a dešavaće se, nadam se, i posle godine titule, jesu doček, jedinstvena umetnička proslava, 2 nove godine i kaleidoskop kulture u programskom smislu, jer to su 2 programska luka koje su se, pored toga što su nastali u okviru pripreme za Evropsku predstavnicu kulture, oni su već sada aktuelni najbolji evropski trend brend u oblasti kulture, nagradu koju smo također dobili prošle godine u Drezdenu u novembru 2021. godine. Što je veliki uspeh, zato što je potvrdio jedan visok evropski kvalitet koji nije vezan samo za jedan projekat kakav je Evropska predstavnica kulture, nego i mimo toga potvrdilo nešto što Novi Sad jeste uradio za razliku od svih drugih evropskih predstavnica kulture, da program predstavlja i pre godine titule i da isti taj nastavlja i posle toga. Vi kada kažete 6. doček, to je nešto što je prošle godine otvorilo Evropsku predstavnicu kulture, ove godine neki način zatvara. Ali suštinski on je isti od prvog dana, on proslavlja suštinsku, identitetsku interkulturalnost Novog Sada, tu dualnost, proslavu 2 kalendara, Gregorijanski 31. decembra i Julijanski 13. januara, ali i proslave 2 računanja vremena, dakle te 2022. ovoga puta 7531. godine koje se naravno ne dešava 13. januara, ali govori o nematerijalnom kulturnom nasleđu, a to je i računanje vremena. Poznato je koliko se jedan grad sprema za godinu titule. Da li ste vi kao kolektiv opravdali svoje očekivanja? Veoma je važno, ovaj projekat je pokazao dodatno koliko je važno strateško planiranje, kontinuiran rad, zato što je nemoguće takve projekte, poput Zeniteuma, kada je bilo svečano otvaranje, ili pomenuli ste izvođenje 9. Beethovena simfonije koja je podrazumevala 8 simfonija u novosagrađenoj gradskoj koncertnoj dvorani, a potom 9. na otvorenom gde spajate 2 velika simfonijska orkestra sa državnim horom iz Slovačke iz Brna, onda je to nešto što ne može da se desi za mjesec dana. Dakle, to nije nešto što možete da kupite ključ u ruke pa se desi. To je čitav jedan proces logističko-produkcijski, umetnički, koji treba da poveže sve te umetnike konačno sa publikom i u tom smislu pokazuje koliko je važno to planiranje i unapred određivanje stvari. Naročito kada stavljate, pomenuli ste programske lukove, zvuči malo apstraktno. To su nama bile zapravo celine koje smo podelili u hronološkom smislu tokom godine, baveći se određenim temama. Pa tako, Tvrđava mira koju ste pomenuli, u kojoj se desio Beethoven maraton, se bavila upravo tom kulturom mira, dijaloga i to u momentu kada se Evropa nalazi u ovom trenutku u kom se nalazi. A mi smo to predložili 2016. godine. I panelisti, čak mnogi evropski umetnici i organizacije, tada su smatrali da je to neka tema koja je nama važna, jer mi smo prošli sa krajem 20. veka tako kako smo prošli, na kraju se ispostavilo, nažalost, da smo u nekom smislu bili vizionari, jer za mir se uvek treba boriti. Otuda taj oksimoron Tvrđava mira. Novi Sad je dobio jedno sasvim novo mesto za razvijanje umetnosti. U pitanju je kreativni distrikt. Distrikt jeste neka kruna u tom smislu, jer iz jednog starog zaboravljenog nasleđa, a sljedeće godine on slavi 100 godina, distrikt je pokazao šta znači kultura dijaloga, da je jedna lokacija koja je bila devastirana, urušena, nebezbedna, ali u sebi imala zaista jednu trunku te alternativne kulture, izrastu u nešto potpuno novo, negujući ono staro i u smislu industrijskog nasljeđa, ali i te alternativne kulture, stvarajući jedan novi centar stvaralaštva, savremenog stvaralaštva, koji tek treba da zapravo pokaže svoj pun kapacitet u godinama koje dolaze. Zatim govorimo o obnovi posle gotovo 3 veka podgrađa Petrovaradinske Tvrdjave, taj dragulj barokni grada Novog Sada, također jedno ogromno ulaganje. Zatim, Almaški kraj, ne mala stvar, dakle, pričamo o Bačke stare, najstarijem delu grada, koji je jedan, ima mediteranski duh tih krivudovih ulica, koji je kroz kulturnu stanicu Svilara zaživeo i krenuo da transformiše čitav taj kraj, da sada imate projekat koji je urađen i nagrađen čak za obnovu i dalji razvoj Almaškog kraja. Mreža kulturnih stanica, nešto što je postalo, dakle, 9 kulturnih stanica kulture u najkraćem mogućem roku stigla svuda i do svih i kroz obnovljene ili nove prostore od industrijskog nasljeđa, poput Svilare, Mlina, sportskog, kulturne stanice Ečeg, novosagrađenih poput Barke i tako dalje, vi ste dobili jedan neverovatan pristup ljudima i da su ljudi to negde doživjeli pre svega kao neku vrstu lokal-patriotskog momenta na obodima grada, a s druge strane dobili ste nove toponime grada. Evo i za sam kraj, da li nam možete reći koja je to poruka koju nosi Evropska predstavnica kulture? Pa ona nosi poruku vaskrsnuća, dakle teško je, ne mogu da kažem. Dakle, zaista je zahtevan projekat i za svaku evropsku predstavnicu kulture to jeste veliki podvig. Ali u okolnostima u kojima je Novi Sad kao grad koji nije iz Evropske unije, nije grad ispred države koja je Evropska unija, to je nosilo u vremenu korone, a od marta meseca iskušenjima kojima se nosi čitava Evropa, zaista nivo čuda. I čudo u tom smislu se verovalo, ali mi smo 2015. i kada smo slali 2 aplikacije čak i za omladinsku predstavnicu Evrope i Evropsku predstavnicu kulture, ja sam tada izjavio tu rečenicu gađao mesec, pa koji promašimo pogodit ćemo zvezde. Nekako ta vera u nešto će se desiti i na kraju treba prepustiti, što kaže Milutin Milanković, nebeskoj mehanici, jer na kraju neka bude što biti ne može, kaže Njegoš, pa eto, trudili smo se da tako i živimo, i dišimo, i radimo i to se desilo. Nemanja, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama.